Poželi, ja sam Albox. Ovako, Vraka s rase je izmislio ovo video, riješili smo Vraku s raseta. Olu, gdje ćeš na burek? Ovako. Znači, vjerovatno ste vidjeli onaj moj video, riješio sam Vraku s raseta. Taj video je izbrisan. Zato što sam vjerovatno koristio njegov video. Ali, ispod njegovog videa ne piše da ja ne smijem to da koristim. Kao što kod mnogih drugih tibera piše. Evo sad ću vam tu ubaciti sliku. Evo ga, ušli. Znači vidite, nema razloga da bi to izbrisao. Ili ako on to nije izbrisao, vjerovatno neko od njegove unuka. Tako da ide direkt ili Marko Prateta, ili unuke, ako ovaj video dođe do 50 lajkova. Pa hajmo sad, svi lajkujte da i reši, svi redom. Ajde, to je to.